prijatelji širom svijeta, dobro mi došli na još jedno lijepo druženje. Nadam se da ste mi dobro. I evo, prije samog početka ovog neobičnog časa, nazvat ću ga tako, zaista mi je drago da mogu se pohvaliti jednim poklonom koji sam dobio od jednog mog velikog prijatelja i pratioca ovog kanala, Ešo Đenalović, rad u drvetu i zaista nešto prelijepo. Ovo će ostati se kao jednu uspomenu i stavit ću u sobu u kojoj sviram, da imam jednu lijepu uspomenu. Ešo, hvala ti i zaista mi je drago da ovo naše druženje ima ovako lijepe odjeke i energiju koju, nadam se, svi osjećamo zajedno. Današnja tema, malo možda i, kako sam rekao, neobičnog naslova, jednostavno, čuli ste tu izreku često puta, da svira, kaže svira kao da priča sa harmonikom ili nekim svojim instrumentom. Ja sam malo ispitivao na tom tragu, razmišljao sam otkud ta takva izreka i zaista sam došao do zaključka da većina pjesama ili kola ide na neki sistem, ali tako kažem, pitanje i odgovor. Uvijek ide jedna fraza koja je kao pitanje, nedovršena, i na nju traži se jedan odgovor koji će to razriješiti. Također, znam da sama priča sa instrumentom nije loša. Moja majka, recimo, često priča sa svojim cvijećem, sa svojom hranom i zaista ona daje odličan ukus i miris i uzvraća tu energiju na najbolji način. Pa eto, poznajte svoj instrument, šta vam to govori. Slušajte svaki ton posebno, on vam nešto sigurno govori. Nije samo bitna tehnika, brzina, nego da zaista osjetimo zvuk harmonike ili svog instrumenta. Evo jedna ili dvije, tri teme, nije bitno, koje može da vam možda pojasni o čemu razmišljam. Malo je teška tema, ali ovako, recimo, jedna vježba, obična vježba. I vidite sad, naprijed, ovo je E-dur. Mislim, prolazi, nije E-dur skala, nego prolazi kroz E-dur. Vidite, kad dođemo na taj ton Fis, ništa nije rješeno, nego osjeti se da njemu treba neki odgovor. Vidite, sad kad to ubrzamo malo, osjetite da treba neki završetak. Evo, to bio recimo ovaj završetak. Ali osjetite da nije ni do kraja opet izrečena misao, nego niste još zadovoljni odgovorom i kažete, daj još jednom postavljate pitanje. I onda dolazi konačan odgovor. I to kad zajedno sve sastavimo, znači ta dva pitanja, dva odgovora. Eto, nadam se da je malo jasnije, da sam vam približio otprilike šta hoću reći. Ili, na primjer, uzmete forspil, ne znam. Evo vidite da smo došli kao jedno pitanje. I sad traži odgovor. Jel' tako? Dobili smo odgovor. Idemo dalje pitanje. Opet odgovor. Opet nije do kraja misao. Idemo dalje. I onda konačan odgovor. Svirate, uvijek tražite tu, uvijek je sastavljena pjesma ili kolo iz nekih dijelova, znači dva, tri, nebitno, i uvijek se negdje provlači to pitanje i odgovor. Ja vam želim da zaista svirate, da ljudi kažu, kao da priča sa instrumentom, tako imamo osjećaj. Nebitno šta da god svirate. Vidite, znači, mora biti neki odgovor da bi misao došla do kraja. Ja vam želim svako dobro i vidimo se na sljedećem času. Hvala, živjeli.